U općini Grude svečano je obilježen Dan branitelja te obljetnica utemeljenja Hrvatske Republike Herceg Bosne. U mjestu Gorica polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća odana je počast prvom predsjedniku Hrvatske Republike Herceg Bosne, Mati Bobanu. Na grob prvog predsjednika pristigla su brojna izaslanstva vlasti, među njima članovi Hrvatskog narodnog sabora predvođeni doktorom Draganom Čovićem, predsjednica Federacije gospođa Lidija Bradara, gospodin Zvonko Milas iz Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, izaslanstvo vlasti Županije Zapadnohercegovačke, brojni načelnici i gradonačelnici te naravno mnogobrojni hrvatski branitelji kako s područja Bosne i Hercegovine, tako i iz susjedne Republike Hrvatske. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Pomolit ćemo se za pokoj duše pokojnoga Mate. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanje daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isuse. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Pokoj vječni daruj mu, Gospodine. I svjetlo svijeta, svjetla njemu. Počivao u miru. Amen. Duša njegova i duše svih vjernih mrtvih po milosrđu Božijem počivale u miru. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Načelnik općine Grude, gospodin Ljubo Grizelj, prisjeća se povijesnog dana kada je u Grudama utemeljena Hrvatska Republika Herceg Bosna. Povijesna činjenica je da je u Grudama uspostavljena Hrvatska zajednica Herceg Bosna 1991. godine, pa je onda 1993. godine proglašena i Hrvatska Republika Herceg Bosna. Grude su i jedan i drugi datum ugradili u svoje, ajmo reći, ključne datume u općini. 18. studeni 1991. smo uzeli za dan naše općine, a 28. kolovoza 1993. proglašenje Hrvatske Republike Herceg Bosne smo uzeli za dan grudskih branitelja. Eto, na taj način smo željeli i smatrali da trebamo poslati poruku koje su to vrijednosti iz naše novije povijesti našega naroda za nas u Grudama važne. I naravno na ovako veliki datum uvijek smo ovdje i sjećamo se prvog predsjednika. Tako je, predsjednik Hrvatske zajednice, a kasnije Hrvatske Republike Herceg Bosne bio je magistar Mate Boban i ono što jesu Grude u tom vremenu napravile, najsvojevrijednije ljude, svoje najsposobnije ljude su stavili na raspolaganje hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Evo, Mate Boban je predvodio te procese, povijest je tako htjela i brojni drugi branitelji, trebamo se i njih svakako sjetiti, su ugradili svoj život
i njihove žrtve se svakako trebamo pokloniti. Državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, gospodin Zvonko Milas, posebno emotivan kada dođe u svoje grude, ali i ponosan jer s prijateljima može proslaviti Dan hrvatskog zajedništva. Gospodine Milas, kada bilo gdje obilježavamo Dan hrvatskih branitelja, on je poseban i jedinstven. Međutim, vjerujem da je vama nekako i posebno upravo zato što danas obilježavamo u Grudama, vašem rodnom mjestu. Upravo ste. Prije svega iznimno mi je drago da sam danas u Grudama, da sam među svojim prijateljima, među rođacima, među braniteljima, među suborcima, da smo tu, nažalost, zbog onih koji više nisu s nama, zbog onih najboljih, zahvaljujući kojima danas uživamo i slobodu, imamo državu i imamo mogućnost stvarati život za one koji dolaze i upravo zbog toga trebamo i dalje njegovati i kulturu sjećanja i nositi ih u mislima, u srcima. Dok bude nas, bit će i njih i siguran sam da će im Bog upravo dati onako kako su oni davali nama za života, a na nama je da jedni druge gledamo najbolje što možemo, da si pomažemo, da sve ono što smo teško krvlju ostvarili danas oplemenimo na najbolji mogući način upravo zbog onih najmlađih koji dolaze. To je dug upravo prema našim prijateljima koji, kako sam rekao, nosimo i u mislima i u srcima, ali to je i zalog budućnosti. Tako da, još jednom ponavljam, ovdje smo i zbog prošlosti, ali i zbog budućnosti i vjerujem da ćemo zajedno napraviti puno toga kako smo to u zajedništvu radili prije 30 i više godina, da ćemo i dalje uspjevati u tome. U crkvi Svete Kate u Grudama služeno je misno slavlje za poginule, nestale i umrle hrvatske branitelje. U nastavku donosimo propovjed fra Stanka Pavlovića. Draga braćo i sestre, ova obljetnica vas, branitelja, i obljetnica stvaranja Hrvatske Republike Herceg Bosne podsjeća nas na našu svijetlu i bližu povijest. Bili su to dani velike odgovornosti, odlučnosti i doraslosti vremenu u kojem smo se našli. Neka ova sveta misa probudi u svim našim srcama i dušama svijest zahvalnosti svevišnjem Gospodinu, ali i svoju odgovornost za vrijeme u kojem se nalazimo onda i danas. Uvijek se vremena burkaju, kako kaže pjesnik. Uvijek je sadašnjost i budućnost jako nesigurna, pogotovo danas. Svjetsko političko stanje krajnje je usijano. Stavovi, pothvati i propaganda ondašnjih i današnjih naših neprijatelja jest ista. Ništa nisu promijenili. Laž podmeću pod istinu. Katastrofa su. I zato ne prihvaćajmo njihove laži i ne bojmo ih se. Nisu nam oni mjerilo u životu, niti smiju biti. Nek nam je Isusova istina i križ uvijek pred očima, jer samo je On sigurna pomoć i pobjeda naša. Što u svemu ovome može mali narod? Može i treba biti dosljedno vjeran i predan svojem Gospodinu. Ipak, Svevišnji može pomrsiti konce i planove današnjih svjetskih moćnika. Toliko puta to je i učinio. On ne upravlja samo budućnošću ovoga svijeta, nego i sadašnjošću. Budimo mu dostojni suradnici. Mi, ovaj mali i malobrojni narod, ne možemo promijeniti sliku svijeta, ali ne moramo i ne smijemo biti pokvareni i zli poput vođa našeg vremena. Mi, ovaj mali i malobrojni narod, možemo i trebamo izgraditi sebe i biti odlučni u čestitosti, radinosti i vjernosti Gospodinu i uzajamno. Ostvarimo to i budimo upravo danas njegov Božji blagoslovljeni narod. Ovdje, u ovom najljepšem Gospodinovom hramu, zahvalimo mu za sve u čemu nas je vodio, za sve u čemu nas je spasio i sačuvao. Ovdje u njegovom predivnom hramu molimo i tražimo njegovu pomoć i zaštitu u našoj sadašnjosti i
budućnosti. Neka nam Gospa, Majka Isusova i naša, kao i do sad, bude vječna pomoć i zaštita i zagovornica naša. Amen. Nakon misnog slavlja upriličen je svečani mimohod stjegova ratnih postrojbi općine Grude, te polaganje vijenaca, paljenje svijeća i odavanje počasti svim hrvatskim braniteljima ispred spomenika u parku hrvatskih velikana. Postrojmo se, braćo, svi u jedan bol, neka dušman čuje pobjednički zvuk. U odlučujući boj krenuli smo mi, za slobodu našu, pravednost i mi, za slobodu našu, pravednost i mi. Mi smo garda Hrvatska, srca su nam junačka, nikog se ne bojimo, zemlju svoju volimo. Mi smo garda Hrvatska, srca su nam junačka, nikog se ne bojimo, zemlju svoju volimo. Svaki Hrvat pedalj zemlje brani, ne bojte se ljudi, Bog je na našoj strani. Nek svaki junak života svog ne žali, za našu Hrvatsku mnogi su ga dali, za našu Hrvatsku mnogi su ga dali. Mi smo garda Hrvatska, srca su nam junačka, nikog se ne bojimo, zemlju svoju volimo. Mi smo garda Hrvatska, srca su nam junačka, nikog se ne bojimo, zemlju svoju volimo. Mi smo garda Hrvatska, srca su nam junačka, nikog se ne bojimo, zemlju svoju volimo. Mi smo garda Hrvatska.
Himnu hrvatskog naroda Lijepu našu izveli su glazbenici iz Gruda. Parku hrvatskih velikana svim prisutnima obratio se Jure Tomas, predsjednik odbora za branitelje općine Grude. Poštovane dame i gospodo, sve vas pozdravljam ispred odbora za branitelje općinskog vijeća Grude u ime predsjednice vijeća gospođe Mile Tomas i u svoje osobno ime. Posebno pozdravljam članove obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, hrvatske ratne vojne invalide, dragovoljice, veterane Domovinskog rata, sve branitelje, sve nazočne, sve hrvatske političke predstavnike na svim razinama, kako je to učinila naša voditeljica Božana. Ja ću se bazirati sada na braniteljska izaslanstva, političari vi su svoje. Dobro. Pozdravljam izaslanstvo Udruge dragovoljaca 3. imotske bojne, 4. brigade. Pozdravljam izaslanstvo veterana 4. brigade. Pozdravljam izaslanstvo Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Zaprešić. Pozdravljam izaslanstvo Udruge maloljetnih dragovoljaca grada Dubrovnika. Pozdravljam predstavnike Udruge dragovoljaca HOS-a Baranje iz Belog Manastira, našeg grada prijatelja, koji su to ove godine prvi put sa nama. Pozdravljam predstavnike Udruge hrvatskih branitelja Domovinskog rata iz Pakoštana, koji su pak s nama 3. godinu po redu. I koji su mi sinoć prenijeli čestitu generala Ante Gotovine, koji je rekao da nam čestita dan branitelja i 31. obljetnicu utemeljenja, proglašenja uspostave Hrvatske Republike Herceg Bosne. Pozdravljam izaslanstvo 115. imotske brigade, odnosno izaslanstvo udruge branitelja 115. imotske brigade. Pozdravljam pripadnike Tigrova Rakite, tu se negdje čini se da sam istaknuo. A posebno pozdravljam izaslanstvo hrvatskih branitelja Škabrinje sa ratnim zapovjednikom Markom Miljanićem.
Ta ljudina bi trebala biti tu negdje, ako se nije umorio, ja mislim. I ja bih molio da ga nagradim jednom pljeskom. Pozdravljam branitelje Bugojna, Uskoplja, Kupresa, Livna, branitelji i gosti iz svih susjednih općina i županija iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Zahvaljujem se našim mažoretkinjama, vojnom orkestru, našoj omladini srednje škole koji su nosili ratne stjegove naših postrojbi. Zahvaljujem se članovima braniteljskih udruga općine Gude koji su pomagali da ovaj događaj prođe ovako dostojanstveno. Zahvaljujem načelniku općine, gospodinu Ljubi Grizelju, na pomoći i svim njegovim općinskim službama. Zahvaljujem Prastanku Pavloviću na svetoj emisiji na molitvi oko spomenika. Radio Grudama, sredstvima priopćavanja i svima mama koji ste došli da s nama skupa veličate ovaj dan. Sjetio sam se sada da je naš vojni kapelan koji lani ovdje molio Franiko Mikolić bolestan, pa ga ovaj put pozdravljam i želim brzo ozdravljenje. I to je to. Čestitam vam 31. obljetnicu Hrvatske republike, proglašenja i uspostave Hrvatske republike Herceg-Bosne, a svim braniteljima općine Grude dan branitelja. Bog vas blagoslovio, kako reče Frastan. Načelnik općine Grude također se prigodnim govorom obratio prisutnima. Dragi prijatelji, evo prije nekoliko trenutaka smo čuli sva imena i prezimena poginulih i nestalih hrvatskih branitelja s područja općine Grude, a u prigodi smo vidjeti njihove fotografije ovdje s lijeve i s desne strane ovog spomenika u Parku hrvatskih velikana i ništa drugo nego se sa dubokom i najvećom zahvalnošću pokloniti. Pokloniti njihovoj žrtvi za dom i njihovoj žrtvi za svoj narod. I pozdraviti prije svega članove njihovih obitelji koji su ovdje među vama, naravno i sve branitelje, kako je predsjednik odbora i naš dozapovjednik u ratu, Jure, već to učinio. Brojna su izaslanstva ovdje danas prisutna, kao i proteklih godina. Predsjednik Čović predvodi politički vrh Bosne i Hercegovine, hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a Zvonko Milas, državni tajnik, predvodi izaslanstva iz Republike Hrvatske, odnosno prije svega vlade Republike Hrvatske. Naravno da pozdravljam i sve vas nazočne danas ovdje, u bilo kojoj da ste ulozi. Izuzetno je radost općinskom načelniku i njegovim suradnicima kad vidi ovoliki broj i kad čuje iz kojih sve krajeva, iz kojih sve dijelova Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine ste pristigli. Posebno ću pozdraviti predstavnike naših gradova i prijatelja uz brojne načelnike i gradonačelnike koji su ovdje i predsjednike županijskih vlada. Među nama su i načelnici grada Slunja, načelnica grada Slunja, našega grada prijatelja, načelnik Kupresa i izaslanstvo Belog Manastira koje je već ranije pozdravljeno. Povijesna je činjenica da je u Grudama utemeljena Hrvatska zajednica Herceg-Bosna 1991. godine. Također je povijesna činjenica da je 1993. godine uspostavljena ili proglašena Hrvatska republika Herceg-Bosna upravo na ovaj dan. Općina Gruda je sve svoje važne datume vezala upravo za ta dva događaja. Općina je datum 18. studeni, datum proglašenja, odnosno uspostave Hrvatske zajednice Herceg-Bosne, uzela za svoj dan, a branitelji su uspostavu Republike, odnosno 28. kolovoza, uzeli za svoj dan, dan branitelja općine Grude. Na taj način naša općina i svi njezini ljudi pokazuju koje su to vrijednosti do kojih je nama stalo, koje su to vrijednosti koje mi stavljamo na vrh naše ljestvice. Naravno, sukladno i primjereno vremenu, tim vrijednostima smo dodali i neke druge vrijednosti, a to su prije svega briga za mlade, to su briga za obitelji, to je gospodarski rast i razvoj, to je jedan općedruštveni razvoj, odnosno briga o općedruštvenom razvoju. Moglo bi se jednom riječju reći briga za svakoga čovjeka. Na takav način mi promišljamo život u ovoj našoj sredini, život po mjeri
svakoga, bez obzira kojoj socijalnoj i društvenoj skupini pripada, ili obrazovnoj ili spolnoj, svejedno. Mi smatramo da na takav način se danas u ovom vremenu treba i može iskazati domoljublje na ovaj način i u ovom vremenu. Ono što je naš cilj i naša zadaća je da za budućnost izgradimo ovu sredinu i ovu zajednicu točno onakvu kakva je primjerena njezinim građanima, njezinim ljudima, da prema svima imamo isti aršin, šta bi se reklo, da prema svima imamo istu mjeru, da ovo bude sredina ugodna za život i po mjeri svakoga njezinoga čovjeka. Ja smatram da smo u proteklom vremenu dosta toga napravili, da ćemo uz Božju pomoć u budućnosti sve ovo i postići, i s tom željom, s tim ciljem ja vam svima čestitam Dan branitelja općine Grude i Dan Hrvatske Republike Herceg Bosne. Hvala vam lijepo. Gospodin Milas je u svom govoru istaknuo povezanost hrvatskih branitelja gdje god bili, pa se tako prisjetio i grada iz kojega dolazi, herojskog Vukovara. Poštovane obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, cijenjeni hrvatski branitelji, suborci, utemeljitelji Hrvatske Republike Herceg Bosne, poštovani predsjedniče Čoviću, gospođo predsjednice Pradara, načelniče, dame i gospodo, dragi prijatelji, prije svega dopustite da vas srdačno pozdravim, prenesem poruku dubokog poštovanja predsjednika Hrvatske vlade Andreja Plenkovića i potpredsjednika i ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda. Naravno, pozdravljam vas u ime Središnjeg državnog ureda za Hrvate i osobno i čestitam vam Dan hrvatskih branitelja općine Grude i 31. godinu od osnutka Hrvatske Republike Herceg Bosne. Dan hrvatskih branitelja, njih 38 i jako puno više, govori nam puno. Sva ova prezimena koja sam slušao branila su i naš Vukovar i cijelu Hrvatsku i cijelu Bosnu i Hercegovinu, i kako je veličasni rekao, tu se najbolje pokazalo zajedništvo, jedinstvo hrvatskog naroda, onda kada je bilo najteže i najgore. Iznimno mi je drago da smo se danas okupili u Grudama, prelijepoj Hercegovini, i da na ovaj način sjećamo se onih najboljih koji nažalost nisu više s nama. Ali nismo tu kako bi govorili o smrti, tu smo kako bi slavili njihove živote, kako bi, hvala Bogu, slavili živote svih onih koji su bili s njima i koji su još uvijek živi. I to je ono što nam je dužnost, to je ono što nam je obveza, to je ono što moramo ostaviti onima koji dolaze. Hrvatski branitelji doista su esencija i temelj Hrvatske države, dali su nam slobodu u kojoj danas možemo graditi i izgrađivati sve ono što nam je potrebno za život dostojan čovjek. Zato mislim, bez obzira od kuda nas danas gledaju, da će im dragi Bog davati onako kako su oni davali nama za života, a mi ćemo i nositi u mislima i u srcima, i dok god je nas, bit će i oni živi. 31 godina Herceg Bosne, bilo pametnih, mudrih, nadasve hrabrih pojedinaca koji su našli način kako zaštititi hrvatski narod. Herceg Bosna je ugrađena u ono vrijeme u Republiku Bosnu i Hercegovinu kao potpisnica Dejtonskog sporazuma sa svim sastavnicima sudske, zakonodavne, izvršne vlasti. I danas o tome govore znanstvenici, danas govore povjesničari, ali ja mogu reći tamo gdje je bila Herceg Bosna, tamo danas žive i Hrvati, nažalost, gdje nije imala prilike ustanoviti se onako kako Bog zapovjeda, Hrvati su raseljeni. Zato želim zahvaliti svima onima koji su je utemeljili, svima onima koji su učinili sve kako bi Hrvati opstali i bili svoji na svome. Dragi prijatelji, okupljajmo se, čuvajmo ono što nam je svetinja i živimo zajedno, uvažavajući jedni druge bez obzira na različitosti. Drago mi je da su ovdje danas
postrojbe Hrvatske vojske svih dijelova Hrvatske, od mog Vukovara preko Škabrnje, Pakoštana. Drago mi je da su danas postrojbe HVO-a iz Bosne i Hercegovine isto tako. Dakle, pokazujemo ono što smo imali prije 30 i više godina, da i danas u nama, i ako budemo zajedno, siguran sam da ćemo moći graditi život onakav kakav treba onima koji dolaze, jer to je dug prema onima koji su nas zadužili, zbog kojih se okupljamo, ali to je zalog naše budućnosti. Živi i zdravi bili. Predsjednik HNS-a dr. Dragan Čović u svom obraćanju još jednom ističe kako je zajedništvo odgovor na sva iskušenja. Poštovani prijatelji, uz prigodu da mogu čestitati 31. obljetnicu Hrvatske Republike Herceg Bosne i Dan branitelja naših gruda, od srca vas želim pozdraviti, prije svega sve vas branitelje, ratne zapovjednike, obitelji poginulih, sve udruge proistekle iz Domovinskog rata, ali sve udruge koji baštinite žrtvu Hrvata kroz povijest. Iskušenja, izazova je kroz povijest bilo i bit će ih. Zato s ponosom i ovdje kad se klanjamo žrtvi naših hrvatskih branitelja u našim grudama, na isti način moramo se sjetiti svake žrtve hrvatskog naroda kroz povijest, a i Domovinskog rata od Vukovara preko čitave Bosne i Hercegovine pa do Neuma, da prođemo i čitavom našom domovinom Republikom Hrvatskom. Kažem, izazova je bilo i bit će ih, ali na izazove se znalo i odgovoriti. Mudra, odlučna hrvatska politika u Republici Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini tada je poslala vrlo jasan odgovor. Između ostalog, okupivši ono najvrijednije unutar Hrvata u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj i na jedan odmjeren, dostojanstven i učinkovit način odgovorilo na izazove. Ugrožen je dom, domovina i hrvatski narod. Danas možemo kazati da upravo na toj mudrosti mi imamo našu Republiku Hrvatsku, ali imamo svoj hrvatski narod u Bosni i Hercegovini kao konstitutivni narod i zbog toga budimo ponosni i na 31. obljetnicu Hrvatske Republike Herceg Bosne, našeg prvog predsjednika Hrvatske zajednice pa Republike Herceg Bosne Mate Bobina, čiji smo se također sjedno malo prije poklonili za njega, molili za sve branitelje, jer ovo se treba čuti. Bojim se da 31 godina nakon utemeljenja i oživotvorenja Hrvatske Republike Herceg Bosne i svih institucija Hrvatske Republike Herceg Bosne, još uvijek neki nisu svjesni značaja tog vremena. Da nije bilo te odlučnosti, mudrosti i žrtve, mi danas ne bi bili ovdje. Mi danas ne bi mogli baštiniti ono što je najvrednije iz naše baštine, kulture, naše tradicije, iz naše povijesti. Spominjati se žrtava kroz povijest hrvatskog naroda. Danas to možemo. Da nije bilo Hrvatske zajednice pa Hrvatske Republike Herceg Bosne, njenih institucija, to ne zaboravimo, niti bi bilo Bosne i Hercegovine u cijelini, a svakako ne bi bilo hrvatskog naroda na najvećem dijelu Bosne i Hercegovine danas živimo. Zbog toga na toj baštini, na tim temeljima, jedno veliko hvala vama iz Republike Hrvatske, dragi prijatelji koji ste ovdje danas zajedno s nama, gospodine Milas, ali i svi branitelji od Vukovara, pa evo kroz čitavu Republiku Hrvatsku, što ste s nama u to vrijeme Domovinskog rata, što ste danas zajedno s nama. Ja sam siguran da ova molitva našega svećenika Frastanka na kraju za zajedništvo, jedinstvo, kako on kaže, hrvatskog naroda ima plodno tlo. Zbog toga mi je drago da kroz tebe, dragi Ljubo, ovdje, kao gradonačelnika naših gruda, tebe, draga Lidija, kao predsjednicu federacije, sve vas, nositelje izvršne zakonne političke vlasti, također, pozdravljajući, pozivam da jačamo to zajedništvo. Zajedništvo je odgovor na sva iskušenja. Malobrajan narod jesmo i mi možemo samo redom, radom i znanjem nositi se sa onim brojnim među nama. Tako ćemo očuvati i svoju potpuno ustavnu jednakopravnost u Bosni i Hercegovini, očuvati svoj narod i moći govoriti ono što jesmo. Hrvati, katolici, ne stiditi se svoje povijesti, svoje vjere. Baštinimo to upravo kroz ovo zajedništvo i jačaju institucije hrvatskog naroda i one autonomne hrvatskog naroda, kako
naše sveučilište, našu akademsku zajednicu, obrazovanje, kulturu, sport i sve ono što to prati kao našu vjeru i našu katoličku crkvu, ali jednako tako i sve druge institucije u Bosni i Hercegovini kojima participiramo kao jednakopravan narod. To je način kako u slobodi i miru možemo čuvati svoj narod dugoročno. Kako mladim generacijama koje počesto ne razumiju što se dešavalo prije 30 ili 80 godina na ovim prostorima, koji danas imaju neke svoje druge prioritete izazvane tehnološkim i drugim rješenjima kojima su izloženi danas, prenijeti ono što se dešavalo prije 31 godine. Upravo ovdje u Grudama. Stoga budimo ponosni na Hrvatsku Republiku Herceg-Bosnu, očuvala je nas, očuvala je hrvatski narod, očuvala je uostalom i domovinu. Kako Republiku Hrvatsku, tako i Bosnu i Hercegovinu. Pa upravo neka zalog onima kojima se stalno klanjamo na njihovoj žrtvi bude upravo to, da ćemo svojim zajedništvom čuvati, braniti i dalje graditi institucije hrvatskog naroda, ponosni na svaku žrtvu u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Svaku žrtvu Domovinskog rata, ali ne podcijenimo svaku žrtvu hrvatskog naroda kroz povijest. Sve su one ugrađene u ono što mi danas baštinimo kao hrvatski narod. Ponosan i stoga na kraju samo zajedništvo i samo jednom posebnom vjerom i odlučnošću da budemo bolji od svih drugih, očuvajmo te naše vrijednosti. Još jednom čestitam svim braniteljima Gruda, dan branitelja našeg Gruda, ali svim braniteljima u Bosni i Hercegovini, Republici Hrvatskoj, ali jednako tako i 31. obljetnicu Hrvatske Republike Herceg-Bosne. Svako vam dobro i živjeli. Nama na čast i ponos da evo već desetljećima obilježavamo utemeljenje i oživotvorenje ideje Hrvata kroz Hrvatsku Republiku Herceg-Bosnu. 31. godina, naravno sjećamo se i svake žrtve hrvatskog naroda i ovdje u Grudama, danas smo slavili dan branitelja Grude, ali i uopće žrtve u obe naše domovine, kroz Republiku Hrvatsku na svakom koraku i ovdje, jer zajednički se tražilo kroz zajedništvo način kako na izazove odgovoriti, a izazova je bilo na pretek. I ja kažem, bit će i u buduće. I opet samo zajedništvo. Izazov je bio i jednostavno očuvati svoj dom, svoj narod, svoju domovinu. A ja sam se prisjetio malo prije par riječi i svih naših udruga i braniteljskih vezano za Domovinski rat, ali kroz sve ratove, kroz povijest. Svake žrtve Hrvata koji su se ugradili u našu slobodu danas. Tako da ono što je najvažnije i ovaj vaš medij i svi drugi, mi moramo prenositi naše mlade generacije vrijednosti Domovinskog rata, zaštititi te vrijednosti dostojanstva naših branitelja, ali isto tako biti ponosni da smo imali Hrvatsku zajednicu, potom Hrvatsku Republiku Herceg-Bosnu sa svim svojim institucijama koji smo dominantno ugradili i institucije u konačnici Bosne i Hercegovine. Da nije bilo Hrvatske Republike Herceg-Bosne, mi ne bi imali danas sigurno ovakvu poziciju za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, ne bi mogli maštati o svojoj budućnosti na ovim prostorima, ali siguran sam da je bilo ni Bosne i Hercegovine kao cjeline. Znači jedna izuzetno mudra odluka kao jedan odgovor na jedan posebno izazov u ratnim okolnostima na koje, evo, sjećamo se i svi njih, pokojnog predsjednika Tuđmana, ministra Šuška, predsjednika Bobana, na poseban način uz 31. obljetnicu stvaranja Hrvatske Republike Herceg-Bosne. Ta žrtva, njihova odlučnost stvorila je mlijen da mi danas gradimo institucije hrvatskog naroda. Ona je nacionalna da očuvamo, ali isto tako da se ugradimo svaku instituciju izvršne zakonodavne vlasti u Bosni i Hercegovini gdje moramo do kraja ravnopravno participirati. Jure Toma se kroz sjećanja vratio 31 godinu unatrag te za naše kamere otkriva kako se osjeća danas. Na ovaj dan se čovjek sjeti te 93. te odlučnosti branitelja Hrvatskog vijeća obrane, tog sebedarja koje smo mi tada davali. Niko tada nije razmišljao, niti ga je brigalo ni o nekakvim privilegijama, o beneficijama, samo se gledalo da se obrani hrvatski prostor. I tako da je odmah od 30 godina je naravno da se puno toga promijenilo i da kad ja sad gledam iz ove perspektive ne mogu prepoznati ni neke ljude, ni ponašanje njihovo određeno kako smo tada stvarno od srca svi više pomagali jedan drugome. Čini mi se da mi Hrvati brzo zaboravljamo. U Grude su pristigle mnogobrojne braniteljske udruge, a među njima i Vukovarci. Samim tim što sam tu znači mi puno i jednostavno imam prijatelje ovdje i kako god oni dolaze u Vukovar na sve obljetnice, tako i osjećam dužnost, ali i obvezu doći jednostavno tu i biti dio toga.
Hrvatska Republika Herceg-Bosna jamčila je opstanak, slobodu i jednakopravnost Hrvata u Bosni i Hercegovini. Odraz je težnje naroda i hrvatskog političkog vodstva za kreiranjem stabilne i prosperitetne nacionalne, kulturne, gospodarske i političke zajednice u BiH koja će omogućiti institucionalno političku zaštitu Hrvata u njoj.